Početkom godine u Domu Svetog Vinka započeli su radovi na izgradnji ženske sobe. Uz pomoć dobrih ljudi radovi su završeni, tako da će ženski dio ove populacije imati barem malo privatnosti. Kapacitet joj je 4 kreveta. U ostalom dijelu prostora ima za još 20 korisnika. Dom Svetog Vinka danas je u ime grada, koji je donirao industrijsku perilicu, posjetio gradonačelnik Krešimir Bubalo. Velečasni Ivica Rebić, ravnatelj Caritasa naše nadbiskupije, istaknuo je kako je perilica velika pomoć s obzirom da beskućnici nemaju mnogo odjeće, stoga ju je potrebno češće prati. Dječji vrtić Mali princ u Ivanovcu danas je svečano otvoren nakon proširenja svojih kapaciteta i ostvarenja suradnje s lokalnim vlastima općine Antunovac. Radi se o 5. lokaciji istoimenog privatnog dječjeg vrtića. Odluka vodstva grada Osijeka o nesubvencioniranju boravka djece u osječkim dječjim vrtićima za mališane koji dolaze izvan grada primorala je mještane općine Antunovac da pronađu rješenje. Ukupno u vrtićima u Antunovcu i Ivanovcu ima oko 60 djece koje uz potporu općine pohađaju vrtić uz cijenu od 500 kuna mjesečno. U organizaciji IPK Tvornice ulja Čepin održani su Dani polja suncokreta. Riječ je o već tradicionalnoj manifestaciji Čepinske tvornice ulja, na kojoj se predstavnicima znanstvenih institucija, proizvođačima i prerađivačima omogućio uvid u najnovije i najbolje sorte suncokreta. Bila je ovo prigoda i za osvrt na aktualno stanje na tržištu uljarica, te je naglašeno kako je žetva suncokreta započela jučer, ali kako će do formiranja konačne otkupne cijene doći za 10 dana. Posljednji dan kolovoza prvi je radni dan u novoj kazališnoj sezoni Dječjeg kazališta Branka Mihaljevića. Druženje s novinarima započelo je dobrom vješću. Kao jedini grad u Hrvatskoj, Osijek je dobio poziv da se uključi u asocijaciju gradova prijatelja lutkarstva, a inicijativa je krenula iz meke lutkarstva francuskog grada Charleville-Mézières. Ravnateljica Jasminka Mesarić najavila je kako već u četvrtak kazalište na festivalu lutkarskih kazališta gostuje s predstavom Uspavanka za Mišića. Od ponedjeljka kreće manifestacija Djeco kazalište vas zove, a i ove zime mališani će uživati u kazališnim zimskim radostima. Biće obilježeni i Noć kazališta i Svjetski dan lutkarstva. Od premijernih naslova tu su Dječaci Pavlove ulice, Betlehemska crna ovca, Bambi i Tajna krpen kralja. Zujak leti u sumrak naziv je drugog festivala dječje pjesme koji je održan jučer u sklopu Međunarodne kulturne manifestacije za djecu i mlade Zemlja bez granica. Festivalom kojeg je organizirao Dječji vrtić Dugine boje službeno je označen početak spomenute manifestacije koja se održava 7. godinu za redom. Posjetimo ovogodišnja Zemlja bez granica manifestacijskog naziva Čudesne ulice održavat će se do 4. rujna i okupit će velik broj mališana u raznovrsnim radionicama i igraonicama. Sve informacije kao i raspored svakodnevnih programa možete pronaći na www.zemljabezgranica.com. Izložba Slavonski bijenale tradicionalna je likovna manifestacija koju organizira Galerija likovnih umjetnosti u Osijeku. Na izložbi 22. Slavonski bijenale, za koje je raspisan natječaj, zastupljeni su slikarstvo, kiparstvo, multimedija, grafika, video, urbanizam i arhitektura. Pravo sudjelovanja imaju likovni stvaratelji koji žive i rade u Slavoniji ili su životom i djelom vezani za Slavoniju. Primaju se 1 do 3 djela nastala tijekom protekle 2 godine, odnosno 4 godine za urbanizam i arhitekturu, koji pristignu do 4. listopada. Tekst natječaja te prijavnica dostupni su na web stranici galerije na www.gluo.hr. Prvi dan rujna donijet će nam pretežno sunčano vrijeme, samo je ujutro moguća povećana naoblaka i malo kiše. Puhat će većinom umjerena, u noći i prije podne vrlo jak sjeverozapadnjak. Temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 11 do najviših dnevnih 18 Celzijevih stupnjeva.